Sada dajem na glasovanje prijedlog za iskazivanje povjerenja Viliju Berošu za obavljanje dužnosti ministra zdravstva. Molim glasujmo. Utvrđujem da je sa 81 glasom za, jednim suzdržanim i 43 glasa protiv iskazano povjerenje Viliju Berošu za obavljanje dužnosti ministra zdravstva. Dame i gospodo, iskazivanjem povjerenja stekli su se uvjeti za davanje prisege novog ministra u Vladi RH sukladno članku 120. Poslovnika Hrvatskog sabora i članku 5. Zakona o Vladi RH. Prisega se daje na način da predsjednik izgovara tekst prisege i nakon toga proziva člana Vlade koji daje prisegu tako što ustaje i izgovara „prisežem“. Tekst prisege glasi: „Prisežem da ću dužnost člana Vlade savjesno i časno obnašati, poštivati Ustav, zakone i pravni poredak te se zalagati za svekoliki napredak RH.“ Molim gospodina Vilija Beroša da prisegne. „Prisežem.“ Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa ministre, čestitam i želim vam puno uspjeha u vašem radu.